Poštovani, što je meritum ovoga prijedloga? Naime, u javnosti se stekao dojam da Sabor po hitnom postupku donosi novi Zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira koji će među ostalim izrijekom propisati prekršajnu odgovornost za isticanje simbola koji su navodno u protimbi s Ustavom, što se u pravilu odnosi na simboliku ustaškoga pokreta, uključujući i pozdrav "Za dom spremni", o čemu su nadležne policijske postaje i do sada protuustavno i protuzakonito podnosile optužne prijedloge, a prekršajni sudovi arbitrarno donosili različite i međusobno proturječne presude. Podsjećam na posljednji ponižavajući i suspektne pismenosti optužni prijedlog druge policijske postaje Split protiv ratnog zapovjednika samostalnog bataljuna Škabrnja Marka Miljanića, a zbog korištenja pozdrava "Za dom spremni" na komemorativnom skupu za poginule pripadnike splitske 9. bojne HOS-a Rafael Vitez Boban. No, umjesto novog Zakona o prekršajima mi raspravljamo tek o izmjenama isključivo vezano uz iznose i visinu novčanih kazni važećeg jugoslavenskog komunističkog zakona usvojenog 25. listopada 1977. a od 1990. kozmetički noveliranog tek 3 puta. Brisanje članka o takozvanom omalovažavanju patriotskih osjećaja naroda i narodnosti SFRJ, pretvaranje novčanih kazni iz dinara u marke, a potom u eure. Dakle, očište današnje rasprave treba biti notorna činjenica da je u modernoj hrvatskoj državi, članici Europske unije 2023. 34 godine nakon pada Berlinskog zida na snazi jugoslavenski komunistički zakon o prekršajima nadahnut represivnim pravnim shvaćanjem samoupravnog socijalizma i obilježen njegovim nazivljem te u protimbi s Ustavom i drugim zakonima. Što je pozadina ove besmislene novele i to po hitnom postupku? Naravno, ne ono što je predlagatelj naveo u ocjeni stanja, već isključivo treba tražiti u kunktatorskoj naravi Plenkovićeve vlade te činjenice da će se u nedjelju 23. travnja održati komemoracija u Jasenovcu koju su bojkotirali HDZ-ovi koalicijski partneri, SDSS i stanovite udruge i pojedinci tražeći da se ne ovim, već kaznenim zakonom kriminalizira svako korištenje simbola ustaškog pokreta, uključujući i pozdrava "Za dom spremni". Plenkovićeva vlada je za sada izašla samo s pravno neobvezujućom odlukom jalovog takozvanog povjerenstva za suočavanje s prošlošću o kojoj ni sami članovi nisu mogli postići suglasje te iz politikantskih razloga nije uslišila zahtjeve koalicijskog partnera, stanovitih udruga te općenito takozvanih antifašističkih apologeta jugoslavenskog komunizma. To je navedenu gospodu naljutilo, zaprijetili su bojkotom, pa se vlada dosjetila mrkve po hitnom postupku na način da se protuustavna i protuzakonita primjena članka 5. ovoga zakona zbog korištenja pozdrava "Za dom spremni" koji nijedan zakon ne poznaje i o čemu ne postoji ujednačena sudska praksa, palijativno sankcionira umjesto s 20 iznosom do 2000 eura. Dakle, u nedjelju u Jasenovcu vuk treba biti sit, a koalicijske ovce
nahranjene mrvicama s Plenkovićeva stola na broju. Iz svih ovih razloga svaka rasprava o ovom zakonskom prijedlogu je bespredmetna. Poanta je u tome da se postojeći zakon kao relikt jugoslavenskog komunističkog zakonodavstva zbog svoje neprimjenjivosti ne treba kozmetički mijenjati, već zamijeniti novim, prilagođenim ustavnim vrednotama, ostalim zakonita dalekosežnim političkim promjenama i cjelovitoj društvenoj zbilji neusporedivoj s onom iz 1977. razdoblja ocvalog milicionerskog titoizma. Najdje, ovdje nije riječ o mome subjektivnom dojmu ili političkoj prosudbi, već činjenici koja je potvrđena i nalogom Ustavnog suda iz 2019. kojim je Saboru naloženo da u roku godinu dana donese novi zakon jer postojeći, među ostalim citiram, sadrži pojedine pravne institute ili pojmovi koji više ne postoje u ustavnopravnom poretku. Zato ću, s obzirom na potpuno pogrešan dojam koji se nametnuo u javnosti iz medijskih krugova takozvanih antifašističkih egzorcista i apologeta jugoslavenskog komunizma, zagovornika apsolutne kriminalizacije simbolike ustaškog pokreta i pozdrava za dom spremni, naravno ne i simbolike jugoslavenskog komunizma, o čemu u ovom prijedlogu nema niti riječi, te da rasprava ide u tom smjeru, kao protivnik zabrane bilo kojeg, naglašujem, bilo kojeg simbola i obilježja kao takvo, podsjetiti na nekoliko neoborivih ustavno-pravnih činjenica. U hrvatskom ustavu i zakonodavstvu ne postoje odredbe ili propisi koji bi izrijekom ili sami po sebi zabranili za dom spremni ili bilo koji drugi simbol i pozdrav, bez obzira na njegovu ideološku ili političko-nacionalnu pozadinu. Ustav, Kazneni zakon i Zakon o prekršajima ne govori apsolutno ništa o za dom spremni. Mišljenje Plenkovićeva takozvanog povjerenstva je pravno irelevantno, to jest neobvezujuće i nije izvor prava. U tom smislu ne mogu se tumačiti ni pravno-povijesno dvojbene odluke Ustavnog suda o tome da pozdrav za dom spremni nije u skladu s Ustavom, i to ne samo zbog problematičnih pseudohistoriografskih interpretacija za koje suci nemaju i ne mogu imati kompetencije, tipa opće je poznato i slično, jer Ustavni sud ne može bilo koji pozdrav proglasiti neustavnim. Kako neki pozdrav može biti neustavan? I pritom bez konkretne zakonske zabrane sudove obvezati da beziznimno kažnjavaju neovisno okolnostima svakog slučaja posebice. Naime, Ustavni sud ocjenjuje ustavnost zakona i drugih propisa, ne pozdrava, slika, pjesama, simbola i slično. Što imamo danas u kontekstu kažnjavanja pozdrava za dom spremni? Kršenje načela zakonitosti, pravnu konfuziju i neujednačenu sudsku praksu i sudsku zloporabu članka 5. Jugoslavenskog zakona o prekršajima koji sankcionira remećenje javnog reda i mira vrijednosno neutralnom formulacijom u izvođenju bilo kojih pjesama isticanja simbola koji ne mogu biti sami po sebi kriminalizirani ako nema kršenja javnog reda i mira. Glasno pjevanje na ulici u gluho doba noći prekršaj je protiv javnog reda i mira, bez obzira je li riječ o repertuaru ustaškog prvog djelatnog stajaćeg zdruga Crne legije, Hanke Paldum, Mile Kekina, Mile Kitića, Miroslava Škore, Erosa Ramazzottija, Bake Praseta ili Arsena Bauka. Vlada i zakonodavac svoje politikanstvo i nedoraslost političko, policijskim arbitrarnim odlučivanjem prebacuje na sudove koji umjesto s pravnog područja prelaze u političko, tome se izjasnila i sjednica
sudaca Visokog prekršajnog suda. Zaključno, potreban je novi Zakon o prekršajima koji će uvažiti trajno suprotstavljene i međusobno nepomirljive obiteljsko-nacionalne predaje u Drugom svjetskom ratu i poraću u svrhu očuvanja javnog reda i mira, hvala, te društvene i nacionalne kohezije, a ne produbljivanja sektaških ideoloških rascjepa. Hvala. Sada je na redu već prozvani gospodin Arsen Bauk, koji će govoriti, neće pjevati. Izvolite, SDP. Zahvaljujem. Ja sam siguran da je kolegi Hasanbegoviću iza Arsena pisalo Dedića, a ne Bauka, ali da ga je ponijelo moja nazočnost u dvorani, jer u društvu Erosa Ramazzottija, Mile Kitića i tako dalje,